Društveni atelje zamišljen je u stilu društvenog doma kojim se želi postići aktivno uključivanje građana. Demokratska kultura, razvoj civilnog društva i volonterstva neki su od glavnih ciljeva The Kolektiva. Organizacija je proizašla iz bivšeg volonterskog centra, a koja vodi društveni atelje. Dvije prostorije na katu su zapravo slobodne za korištenje svim zainteresiranim građanima ako imaju neku ideju za event. Imamo jednu učionicu, imamo jednu knjižnicu, a dolje u prizemlju imamo dnevni boravak gdje naravno pozivamo sve građane da nam u bilo kojem trenutku dođu i podruže se s nama. Trenutačno se provodi pomoć u učenju za učenike osnovnih škola, organizirana je grupa za osnaživanje žena, kao i tečaj hrvatskog jezika za radne migrante. Ovoga tjedna održana je tribina o klimatskim promjenama. Ideja društvenog atelja je da to je jedan inkluzivan prostor, prostor za osobe sa margine, ali i za sve građane i da tu zajedno zapravo s građanima promišljamo o društvu u kojem živimo, pronalazimo u njemu nekakve izazove, ali i ne stajemo na tome da pronalazimo izazove, nego da ih pokušavamo i svojim djelovanjem riješiti na zadovoljstvo, nadamo se, čitave zajednice. Oni zainteresirani koji bi htjeli iskoristiti prostor društvenog ateljea mogu se javiti na adresu elektroničke pošte društveni.atelje@thekolektiv.hr ili osobno dolaskom u društveni atelje koji se nalazi na adresi Županijska 11.